Okolina, radimo test od proljeću. E, proljeće počine 21. marta, a završava se 21. juna. Zaokruži životinje koje se u proljeće bude iz zimskog sna. Pa budi se medvjedi i ježevi. Treći zadatak. Smatraš li da je tvrdnja tačna? Zaokruži da Smatraš li da je tvrdnja netačna? Zaokruži ne. Proljeće počinje u martu. Da. Ptice selice u proljeće lete u tople krajeve. Ne. I dani su sve duži, a noći sve kraće. Da. Četvrti zadatak. Godišnje doba koje je prethodilo proljeću je zima. Sad pitu ljudi. Ljudi u proljeće pripremaju vrtove, njive i voćnjake. Pripremaju. Uh-huh. Šesto pitanje. Zaokruži slova uz pojave koje se dešavaju u proljeće. Pod A. Na granama je iljene. Sunce jače grije. Da. Pod B. Zaokružavamo ga. Pod C. Cvataju mnoge voćke. Da. Pod B. Pod D. Pada snijeg. Ne. Sedmo pitanje. Oboji vjesnike proljeće. Dobro, Sačka, šta nam je ovo? Ovo nam je visi baba. Da, a to je ovamo šta? Ona je gorčevina. Da, kakvom bojom je gorčevina? Žutom. Dobro, ajde za odgovorimo još na osmo, pošto nemam, gašće se. Samo nam, kako ide osmo? Osmo. Pada.